Što je sad? Hej, pusti moju kuću! No, sad sam vam dosta pokazao. Nikada ne kasne. Nisi li premalen za to da ti malo pomognem? Ne idi ni daleko i pazi na krila. To ne smiješ nikada raditi. Samo kad si s mamom možeš gledati preko ruba. Na posljedku vrijeme je i za moj objed. Sad s kukavicom na posljedku se mora pravodobno oglasiti.